Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam kolač s kokosom i grizom, koji je jednostavan za izradu i jako ukusnog nježnog okusa. Sve namirnice koje trebamo su uz to vrlo jeftine, pa ćete ovaj kolač sigurno praviti često kako bi uživali u njegovom okusu. Kremu ćemo izraditi od mlijeka, šećera, vanilin šećera, griza i kokosovog brašna. Za biskvit nam trebaju jaja, šećer, vanilin šećer, brašno, prašak za pecivo, kakao, mlijeko i ulje. Sve ćemo ukrasiti s kokosovim brašnom. Ako ste prvi put na našem kanalu, besplatno se prijavite i odaberite zvonce kako bi bili na vrijeme obaviješteni o novim receptima. Počinjemo s izradom kreme. Dodat ćemo šećer u griz i vanilin šećer. Od hladnog mlijeka u smjesu ćemo odvaditi 20 žlica i izmiješati da smjesa nema grudica. Ostatak mlijeka stavljamo na vatru da zakipi. Zatim ga mičemo sa strane, sipamo izmiješanu smjesu te vraćamo nazad gdje sve kuhamo na srednje jakoj vatri oko 2 minute uz stalno miješanje. Dobivena smjesa bit će rjeđa, ali to vas ne treba brinuti. Uz kuhanu griz kremu zatim ubacujemo kokos, pa ćemo sve dobro promiješati. Gotovu kremu ostavljamo da se prohladi. Dok se krema hladi, napravit ćemo biskvit. Odvojit ćemo žumanjke od bjelanjaka, te bjelanjke istući u snijeg. Dodat ćemo šećer i vanilin šećer, te ponovo sve izmiksati u čvrsti snijeg. Zatim ubacujemo žumanjke, pa ćemo sve dobro umutiti. Treba uliti i mlijeko, kao i ulje, te kratko promiješati. U brašno ćemo dodati prašak za pecivo i kakao, te sve ujednačiti. Dodat ćemo dio ove suhe smjese a nakon toga i ostatak. Sve treba dobro izmiksati da se dobije jednolična smjesa. Izvagat ću polovicu biskvitne smjese i zatim dodati još 2 žlice kako bi donji sloj bio malo deblji. Protvan dimenzija 33 x 19 cm ću namastiti i posuti s kakaom po dnu. Ovaj malo veći dio smjese ulit ćemo u protvan. Rasporediti tako da nagnemo protvan u svim smjerovima i lupimo par puta o tvrdu podlogu. Prvi dio biskvita stavljamo peći u zagrijanu pećnicu na 180 stupnjeva 5 minuta. Može i malo duže da se donji sloj na kolaču zapeče i stvori korica. Nakon 5 minuta izvadit ćemo protvan iz pećnice i na biskvit nanijeti kremu koja je vrlo gusta. Kremu treba dobro utisnuti kako ne bi ostale praznine. Možete se poslužiti gladilicom ili prstima ako vam je tako lakše. A na kraju ćemo sve i zagladiti.
Preko kreme nanjećemo preostali sloj biskvita, navući do rubova i pažljivo ga poravnati. Sve stavljamo peći dodatnih 20 minuta na 180 stupnjeva. Preostaje nam čačkalicom provjeriti je li biskvit pečen, izvaditi iz pečnice i ostaviti da se prohladi 10 minuta. Kolač ćemo nakon toga posuti kokosovim brašnom, a prije rezanja i posluživanja treba ga dobro ohladiti, najbolje preko noći. Kad je dobro ohlađen, ovaj kolač sa kokosom i grizom pravi je užitak za grickanje. Jednostavan je i ne previše zahtjevan, a zbog razdvojenog biskvita ipak malo drugačiji i upečatljiv. Sigurna sam da ćete ga itekako zapamtiti u mnoštvu drugih kolača i slastica. Ako želite dobivati obavijesti o novim finim receptima poput ovoga, besplatno se prijavite na naš kanal i stisnite zvonce. Pisani recept potražite na web stranici receptura.com. Bye!